sezonu, što će SDP-u biti evo u fokusu kada govorimo o ovim mainstream vašim temama? Dakle, mi smo već prije ljeta uputili u proceduru određene prijedloge koje želimo staviti sada kada su se za to stekli uvjeti u parlamentarnu proceduru, odnosno želimo da se o njima raspravi. I tu je jedan lex AP, jer se to evidentno mora promijeniti. Ovo je već počelo davati loše rezultate. Vidjeli smo to u situaciji sa gospodinom Milićem, kako državno odvjetništvo taji zbog čega je donijelo određene odluke. I druga stvar je pitanje mirovina. Predložili smo da se izmijeni način na koji se obračunavaju mirovine, jer sadašnji sustav 70-30 nije pravedan. Vlada je prije izbora obećala da će to promijeniti, međutim, ništa se ne događa. S druge strane, porez na nekretnine, za kojeg su govorili da ga neće uvoditi, sada se našao u fokusu. Za nas porez na nekretnine kao takav nije sporan i mislimo da je on Hrvatskoj potreban. Naravno da trebamo razgovarati o tome na koji način će on funkcionirati, ali isto tako mislimo da su umirovljenici debelo oštećeni, jer se obećana promjena načina usklađenja naprosto nije dogodila. SDP svakako ovu političku jesen će dočekati uz novoga predsjednika, bilo da on bude izabran u prvome krugu, ovu subotu ili ono tamo iduću 21. Hoćete li vi ostati na čelu saborskog kluba, no, predsjednik kluba zastupnika? Dakle, to je pitanje koje ćete uputiti novoj predsjednici ili predsjedniku. Imate li vi volje da ostanete? To je pitanje koje ćete uputiti novoj predsjednici ili predsjedniku i oni će tu odluku donijeti. Jel očekujete, mislim, nekakve turbulencije? Mislim, sad ste vi pred izbora, ali evo, ne čini se da je nešto puno turbulentno, kao što je primjerice bilo u Domovinskom pokretu. Nekako to sve nije tako kod vas prolazi. Pa mi smo ozbiljna stranka. Kako vam se čini novi sabor, prvi dojmovi, evo sad kad ste stigli? To me pitajte za 2 ili 3 tjedna kad počnemo raditi u ovim uvjetima. Neke stvari su bolje, recimo čini mi se da je sabornica bolja. Međutim, drugi prostori u kojima ćete raditi vi, u kojima ćemo raditi mi kada nismo u sabornici, bit će potrebno naviknuti se na njih. Sutra će biti tematska sjednica o Jadroliniji, neki od naših zastupnika su to tražili. Pa upravo mi smo kao SDP to inicirali, prije svega kolegica Ivana Marković. Ovog ljeta bili smo svjedoci brojnih problema u Jadroliniji, brojnih problema, međutim to nije nešto što se pojavilo preko noći. Već godinama je poznato da u Jadroliniji se kupuju rabljeni brodovi. Postoji sumnja da je u nekim slučajevima bilo naštimavanja natječaja da bi onda kupili brod koji u Hrvatskoj ne može ploviti, ima problema s njegovom plovidbom, brodovi bi stali i onda je kulminacija svega toga bio onaj tragičan, grozan slučaj u kojem su stradali mornari, neki smrtno, drugi su teško ozlijeđeni. Bilo je i drugih situacija gdje su ljudi teško ozlijeđeni i to je nešto o čemu treba razgovarati. O tome treba razgovarati s jedne strane zbog onih koji na tim brodovima plove, mornara, ali isto tako i onih drugih koji na tim brodovima plove, a to su prije svega naši otočani kojima su brodovi Jadrolinije često jedina veza sa kopnom i njima je Jadrolinija u stvari jedna od najvažnijih stvari za normalno, za normalan život. Znači neke promjene? Ono što mi u ovom trenutku možemo je inzistirati da se neke teme otvore. Nije to nikakva hajka. Ovo je pitanje sigurnosti. Sigurnosti ljudi, sigurnosti onih koji se na tim brodovima voze, pa do toga da je to pitanje i sigurnosti opskrbe. Naravno, kad imamo situaciju da su neke grozne vremenske nepogode, brodovi ne mogu ploviti. Ali da brod stane po mirnom moru, e pa to se ne bi smjelo događati. I to su stvari na koje želimo ukazati. Sutrašnja tematska sjednica trebala bi biti jedan početak procesa da se Jadrolinija počne mijenjati. Pa, između ostalog, i da nam se odgovori zašto se kupuju rabljeni brodovi koji očito imaju problema i gdje nekada djeluje kao da se prvo vidi koji se brod želi nabaviti, a onda se po tome pišu kriteriji, pa još brod ne udovoljava uvjetima za plovidbu u Jadranskom moru. E, to su stvari koje želimo istjerati na čistac. A ako to netko smatra hajkom protiv sebe, e, ja u tu bolest ne mogu ulaziti. Porez na nekretnine se očekuje da će također uskoro biti ovdje u saboru. Šta samo za sada čini ovo što izlazi u medijima?
Dakle, mi smo imali hrabrosti o porezu na nekretnine govoriti i prije izbora. Nije to stvar o kojoj mi u SDP-u govorimo od jučer. Mi smo razradili i model kako bi to trebalo izgledati. Dakle, to ne smije biti sredstvo novog udara na građane. To je osnovna potka. To mora biti, s jedne strane, mehanizam aktivacije nekretnina koje se trenutno ne koriste. To mora biti udar na one koji posjeduju 5, 6 ili više nekretnina i zarađuju s jedne strane na porastu njihove vrijednosti, s druge strane zarađuju na tome što dižu cijene po kojim se te nekretnine iznajmljuju i sredstva koja će se takvim porezom prikupiti, potom treba koristiti namjenski. Ako mi danas govorimo o problemu cijene stanova u Hrvatskoj, a ona je definitivna, mislim, mogu iz primjera Pule, što znam slučajno, relativno mali je grad, pa i znamo se kao ljudi, stan koji je prije 3 godine kupljen za 75.000 eura, danas ide po 150.000 eura. Dakle, to je u 3 godine dvostruki porast cijena. Mi se sa time suočiti nećemo moći i problem riješiti ako ne počnemo kao društvo graditi stanove. Jedini sustavan program gradnje stanova, koji nije bio namjenski za branitelje ili zbog obnove od potresa, je program POS-a, koji je pokrenula SDP-ova vlada prije 20 godina. On je rezultirao sa nešto više od 8.000 stanova, ali to nije dovoljno. Nama je potreban novi model koji će pored stanova za prodaju graditi i stanove za najam. Dugoročni najam u kojem će naši sugrađani biti sigurni i gdje će plaćati cijene koje su normalne. Cijena zaštićenog najma u Beču je 7,5-8 eura po kvadratnom metru. Ajde da vidim nekoga ko će u Zagrebu naći stan po 800 eura, recimo za 100 kvadrata. Što je cijena u Beču? Nema šanse. Vi po cijeni, toj cijeni od 800 kvadrata ćete danas teško pronaći stan, 800 eura, teško ćete pronaći stan od 60 kvadrata. I to je realnost u kojoj živimo. Cijene veće, plaće manje nego u usporedivim zemljama. Porez na nekretnine treba biti osmišljen. Mi smatramo da je Hrvatskoj potreban, ali želimo konačno vidjeti cjelokupan model vlade i što vlada njime želi postići. Ne deranje hrvatskih građana, nego nešto što ima glavu i rep i što ima cilj koji je za ovo društvo koristan.